Nemamo pojma gdje smo. Momci su vjerovali meni. Banja Luka. Pogled sa brda Stačevica. Nemamo pojma gdje smo. Momci su vjerovali meni, a ne, ja još gore znam. Stari lisak. Stari lisak. Ode.
da negdje izbijemo iz ovih smetnika. Banja Luka, pogled sa brda Stačevica, nakon naporne vožnje, divno je vidjeti ovaj prizor.